inzistira da je u propisima DORH-a ona morala prijaviti tu prometnu nesreću i po njoj da ovdje ima elemenata krajnje nepažnje kod vozača. Kako ste vidjeli da je njih? Gledajte, je li prometna nesreća bila prijavljena policiji? Je. Je li policija izašla na uviđaj? Je. Je li čovjek prekršajno odgovara? Je. Meni je vrlo čudno da nakon toga, i što je taj slučaj zatvoren, čovjek je prekršajno odgovarao, dobio je kaznu, sve je riješeno, no? I inače se prekršajno takve stvari gone, jel tako? Da glavna državna odvjetnica, koja inače ovdje dolazi u Sabor i govori kako nemaju kapaciteta, nemaju ljudi, ona nema vremena baviti se tim velikim korupcijskim slučajima, to sve jako dugo traje, zato jer ona nema ljudi i nema vremena, a onda se bavi time da procjenjuje je li u slučaju prometne nesreće, u kojoj srećom niko nije stradao, ima materijalna šteta, da ona procjenjuje da li se radilo o gruboj nepažnji i eventualno elementima kaznenog djela ili se radilo o prekršaju. Pa mislim, čekaj, je li to posao glavne državne odvjetnice? Da se time bavi? Prometnom nesrećom kakve se dnevno događaju, ne znam koliko na cestama, srećom sa materijalnim posljedicama. Samo štete na auto. Da se radilo zaista, kažem, o tome da je neko divljao sa 150 na sat kroz naseljeno mjesto, da je bio pijan. To je drugo pitanje, jer onda zaista je pitanje kaznene odgovornosti. Radilo se o klasičnom prometnom prekršaju za koji, kažem ponovno, čovjek je odgovarao, nije da nije odgovarao. Ono prvi dan kad je bilo, to sve izgledalo kao da se to pokušalo zataškati. Pozvana policija, napravljen uviđaj, čovjek je odgovarao prekršajno na sudu. Zašto mislite da je gospođa Marušić pristala na zahtjev one državne odvjetnice da da ostavku? Ja mislim da to Vanja Marušić treba reći. Kao što i glavna državna odvjetnica treba reći, da li je to sad standard koji je postavila, da li će se u svim slučajevima tako ponašati. Jer gledajte, ako mi taj standard sad primijenimo na sva državna tijela i sva tijela državne uprave, na sva ministarstva, hoće li nam ministri odlaziti zbog toga jer vozač imao prometnu nesreću i regresiralo ga se iz ministarstva, a ima auto povjeren na službenu dužnost 24 sata. Ko će voziti taj auto? Evo, moje pitanje, ko će uzimati taj posao? Ko će uzimati posao vozača ako zna da kad ide na posao tim istim autom i ako mu se dogodi prometna nesreća će on morati platiti 100.000 kuna? Razumijete, mislim, moramo malo sagledati šta je tu, mislim, evo, zamislite se vi na svom poslu, isto tako. Jel biste preuzeli tu vrstu odgovornosti? Jel greška da nije bilo kaska? Je. Zašto je neko tako odlučio? Ok. Ali ja zaista ne očekujem da se ravnatelj ili ravnateljica USKOK-a bavi takvim stvarima. Kao što niti ne očekujem da je za njih odgovoran. Ako je neko, pa to neko mora biti niže u hijerarhiji. Pa nije čudo da nam se optužnice za vrlo jednostavne slučajeve gdje su svi dokazi jasni od prvog dana, kao u Dekanićevom slučaju, da se pišu po 2 godine ako se ravnatelji USKOK-a bave takvim stvarima. Mislim, meni to, evo, ja ne mogu uopće vjerovati da o ovome zapravo raspravljamo na toj razini. Ali, bez obzira na to što ja mislim ili bilo ko drugi misli, javnost mora znati, ima pravo znati, treba da dođe glavna državna odvjetnica i mora doći Vanja Marušić i reći šta su sve okolnosti slučaja. Ali i onda isto tako tražimo da se ovaj kriterij koji se primijenio na Vanju Marušić, onda će se primjenjivati svugdje. Onda će se primjenjivati i na vozače vlade, i na vozače ministarstava, i na vozače predsjednika. Pa ćemo vidjeti koliko ćemo vozača imati u državnoj upravi.